Mali dom Zagreb je ustanova socijalne skrbi čiji osnivač je grad Zagreb, a koja pruža edukacijsko-rehabilitacijske usluge za djecu i mlade s oštećenjem vida i dodatnim utjecajnim višestrukim poteškoćama. Počeli smo zapravo kao nevladina organizacija prije 22 godine i to smo zapravo počeli upravo tako da smo odgovorili na potrebe djece sa oštećenjem vida i dodatnim poteškoćama za koje nije bilo mjesta u postojećem sustavu. Do sada je kroz naše različite programe prošlo gotovo 2000 djece, ne samo iz Zagreba i Hrvatske, već čak i iz regije. Naše najveće zadovoljstvo je kada vidimo da je zapravo kvaliteta života djece i tih obitelji zapravo promijenjena, odnosno puno bolja nego što je bila prije nego što su došli nama. Markov napredak se jako vidi zato što on prije nije uopće niti pričao, niti je jeo, žvakao, gutao dobro. I puno su mu pomogli na taj način i što su nama pomogli i psihički i kroz edukaciju da smo i mi s njim doma puno radili. Jedan dan naših korisnika u dnevnom centru izgleda tako da dolazi do svoje skupine gdje uzima svoj osobni simbol, prijavljuje se, dakle kasnije se taj osobni simbol koristi unutar aktivnosti. Prva obično uvodna aktivnost dana je grupni sastanak, pozdravljanje, zatim tko je danas ovdje, tko nije, što ćemo danas raditi. Danas je ponedjeljak, bravo ribice, odlično, izvoli. Ajmo mi to pomirišat, može? Hoćemo mi pomirišat koji je dan? Ajmo, kako ja vama kažem, nabrusite, nosite. Ti vremenski pojmovi vrlo su apstraktni pojmovi, pa u skladu sa time ide odgovarajuća podrška, bilo da koristimo miris dana, bilo da koristimo, dakle, kako je vrijeme, koristimo pritom simbole, vremenskih prilika. Kako je vani vrijeme? Kako je vrijeme vani? Sunčano je. Bravo, odlično. Zatim ide najava dana, što ćemo danas raditi. Kroz nju se primjenjuju ti individualni komunikacijski sustavi, dakle, koji su opet različite složenosti, ovisno o razini komunikacije korisnika. Koristimo, dakle, predmete, dijelove predmeta, znakove, taktilne simbole, fotografije, piktograme. I, dakle, ovisno kako kod kojeg korisnika, dakle, prolazi slijed aktivnosti u danu. Kreira se individualni plan i program za svakog korisnika, gdje se, dakle, na temelju korisnikovih snaga, interesa i potreba definiraju dugoročni i kratkoročni ciljevi. Mi imamo, dakle, i specifične edukacijsko-rehabilitacijske i terapijske postupke koji se izvode, dakle, individualno, no većina se zapravo izvodi kroz takozvani integrirani model pružanja usluge, što kroz naše iskustvo nam se potvrdilo kao najoptimalniji način pružanja usluga, gdje zapravo imate stručnjaka odgovarajućeg profila koji je u skupini korisnika i koji zapravo ima tu takozvanu savjetodavnu ulogu, naravno i sudjeluje u izvođenju same aktivnosti, ali ima i uvid i radi procjenu s obzirom na taj ekološki pristup, znači radi se u prirodnom okruženju, ovdje prirodno okruženje je skupina. Idemo nazad. Opet pratiš.
Još. Da vidimo je li voda došla do prsta? Da. I promješaš cedevitu. Bravo. Procjene koje mi pružamo u Malom domu Zagreb su procjena funkcionalnog vida, edukacijsko-rehabilitacijska procjena, fizioterapijska procjena. To je naša u stvari bazična procjena gdje se trudimo u stvari zadržati principe transdisciplinarnosti, sveobuhvatnosti te prilagođavamo pristup svakom djetetu i obitelji. Cilj procjene je u stvari naći jake strane djeteta koje nam pomažu u određivanju smjernica kako dalje i što dalje raditi. Najčešće procjena se provodi timski, znači ima nas nekoliko terapeuta unutar prostora koje u stvari promatramo svako iz svog aspekta djelovanja, promatra dijete te u stvari tražimo njegove jake snage. Roditelj gleda procjenu i u stvari prati reakcije djeteta te mu se u stvari još tijekom procjene objašnjava što se događa. Znači, korištenje materijala koje mi koristimo najčešće su to i materijali koje roditelj može koristiti kod kuće u radu sa djetetom. Tako da u stvari oni imaju koristi, znači gledajući samu procjenu u stvari dobiju savjete i ideje na koji način recimo mogu prostor promijeniti doma da bi bio prilagođen djetetu, na koji način mu pristupiti, koja sredstva koristiti. Pa rana intervencija kao nekakav termin koji je dat u različitim definicijama je zapravo nekakva pravodobna pomoć pružena obitelji i djetetu s poteškoćama u razvoju. Znači pokušavamo sa naše stručne strane djelovati na dijete i na tu obitelj kako bi sami roditelji vratili svoju intuitivnost i bili zapravo odgovorljivi prema tom djetetu te dijete na taj način podržalo u njegovom optimalnom razvojnom ishodu. Rehabilitator će odlaziti u djetetov dom i zapravo tamo će odlaziti jednom tjedno, biti otprilike sat vremena i cilj ćemo biti procijeniti samu obitelj, znači individualizirati usluge koje su potrebne toj obitelji i djetetu. Pa rezultati se od samog početka vide. Rezultati su super, ja vidim da je svakim dolaskom tu i našim odlaskom u Mali dom je svaki put neki mali napredak. Pratimo ju zajedno, promatramo ju njene reakcije, ono što je njoj potrebno da bi se ona dalje razvijala. Rana intervencija kao takva je korisna bilo kojem djetetu ako je pravodobna. Znači ako kreće što ranije, što bliže tom djetetu i da je kontinuirano kroz vrijeme. Znači da to nije nešto što se desilo sada kad je dijete par mjeseci i kad je 2 godine opet. Znači da ima nekakav svoj kontinuitet i nekakav svoj smjer. Edukacijski centar je nastao naime iz potrebe da razvijemo one programe koji su nastali kao odgovor na izazove i potrebe struke stručnjaka koji rade s djecom s razvojnim teškoćama. Nudimo trenutno oko 12 programa usavršavanja iz različitih područja razvojne podrške za djecu s razvojnim teškoćama, od procjene i rehabilitacije vida, rane razvojne podrške, vještina hranjenja, iz terapijskog hvata, iz senzorne integracije, kreiranje individualnog edukacijskog plana itd. Te također kreiramo specifične priručnike iz različitih područja koje pomažemo stručnjacima da lakše kreiraju primjerenije intervencije za djecu s razvojnim teškoćama.
krajnji nekakav smisao našeg edukacijskog, rehabilitacijskog rada općenito je priprema za budućnost, priprema za život. Naši korisnici, dakle, ne idu samo iz programa u program, nego da postaju zapravo nakon završetka jednog ovakvog programa, da idu u život zaista život koji ima puno domena, nema samo edukaciju, nema samo, dakle, tu socijalnu skrb. Dakle, tu je i što je sa rekreacijom, što je sa, dakle, imamo i sportske aktivnosti gdje se postepeno, dakle, korisnika priprema za taj život. Dakle, da postoji nešto izvan gdje ja mogu ono što sam radio ovdje zapravo prenijeti na zapravo život vani. Najviše naše postignuće je kada zaista vidimo da dijete sudjeluje u svim aktivnostima, da je sretno, da je zadovoljno, a sretno i zadovoljno zapravo dijete je kao i svi mi. Znači kada nešto postigne, kada savlada nešto, kada se osjeća priznato i kada je uključeno u društvo. Naravno, takvo dijete u obitelji puno bolje funkcionira, a onda naravno i takva obitelj puno bolje funkcionira u društvu.